U Daši Vidu idemo na groblje u 3.33 ujutru. 3.33 ovde, znači 3.30. Možda sad budu nam prizivali duhove? Gledajte što smo prošli. Ima je mogu i kjera. I ljudi, kao što možete vidjeti, evo ga tamo je groblje, mi smo sad ovdje krenuli, samo su razlagani cigani, tako da sad idemo da vidimo tamo, idemo sad podavno na snim kako je tamo, pošto su uveče vjerojatno nešto treće vidjeti, tako da idemo sad na groblje da nas pojedu crknuti ljudi. Sad ovdje ulazimo, kao što možete vidjeti, ovdje je groblje, znači ovdje ima kućica, ovdje tu neki grobovi, tu su ljudi živeli, mislim više ne žive. Ovdje je Kjer, Kjer živi, nije umro, tako da moramo pazimo na kućicu ovdje, možda neko ima, možda sad neko izađe. I večeras u 3.33 ujutru dolazimo ovdje, sad ću vam snim kako je, tako da idemo. Kao što možete vidjeti, ovdje se nalazi neka kuća, sad idemo da istražimo. Dakle, vidimo ovdje neke korpe što se ljudi stavljaju kad umru, tako da... Ovdje se nalazi neke flaše, to ćemo da snimaš. Znači, ja se snimaju ovdje kamere, već ja. Idemo mi sad ovdje cijel krug, niće dobro nema ništa, znači ovdje sam prvi put, znači nisam nikad bio ovdje, vidi ptica leti. Gle, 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 no sir, što je ovo, gle, gledaj sto, tu kad neko umre, brate, tu kad neko umre, oni ga stave, ima to najbolje. Može suti, ne može da suti. No sir, ovdje neko umre, gledaj, leži čovjek, halo, no sir, leži čovjek. Da, kriču. Sad sam divan da li može nešto se otvori ovdje. Ne može, ali kak se zove, da, tu su neke kandile. Kandile. Okej. Tako da ljudi, ovdje ćemo da budemo u 3.33. Ne seri, gledaj ovo. Što mi je ovo? Vidi kako je ova traf u obliku trojke, gledaj. Kako je neko bis? Gledaj kako je tri kao broj. Ooo, fali još dok bi bi. Sada idemo da vidimo reveal grob, vidi. Idemo, prođemo sad da vidimo ko je ovdje najstariji, ko je ovdje. A bože, povezu. Nosimo ovaj štap, ako nam izleti nekad rako, opa, ovako da ubode. Obavezno 50 lajkova na ovom videu, znači obavezno, znači ja se mogu da nastavim neke drakole, znači Kjera ćemo također povedemo večeras, pošto Kjerovi mogu dosjeti duhove, tako da ćemo povedemo i Kjera. Vidite, kiša je počela da pada, ne znam da se vidi, tako da još malo ćemo da idemo, pa ćemo se vratiti u 3.33 ujutru i da vam snim, znači sada će se desi. Ljudi, znači, evo ga, stigli smo na groblje, to jest evo ga groblje tu, a mi smo sad ovdje, nemojte zajebavati, znači, slušaj ovdje, ja ne vidim ništa. Znači ljudi, ja ne vidim ništa, meni ovo sijaju u glavu. Stiga, molim. Ajde, bela koša. Ovdje su, znači, sad ovdje, znači, nećete verovati. Ovdje su, danas sam vidim, znači, čovjek leži ovdje, ako nisi znala. Leži čovjek, halo, na seri, leži čovjek. Ja vidim da leži čovjek. Da, ozbiljno, ja ne smijem se svem pokazati. Ne, ne, sam smijem. Ne leži stvarno čovjek, ali kao kontaž vidiš da se vidi lepo. Znači da tu kao nešto leži. Ali kontaž se kao da nešto leži, ali kontaž se da ništa ne leži. Nas smo vidjeli broj 3 ovdje. Ti kao broj... Pogledaj. Sad kad ne bude i bilo. Da ovaj si ovdje bio broj 3, kao što možete vidjeti ovdje. Evo ovo, bio ovako broj 3. Ovdje imamo da tražimo duhove ljudi. Vidi, ovdje koliko je strašno ovdje. Znači, ne znam da li će se nešto uhvatiti. Znači, ovdje preko nema ništa, nadam se. Ovo je lopatela, brate, uzom, znači. Ti snimaš to? Kući sveti lampa. Ona crvena. Da, lampa. Znači, ne vidim? Ok. Ok. Ovdje. Ne hvata spomenuti, ne hvata ništa drugo. Nadam se. U kameru. Ajde veš. O, gledaj, nigde pobjegao tamo. Šutire, šutire ga, šuti ga, šuti ga, šuti ga. Ljudi, pogledajte šta smo pronašli, znači pronašli smo otvoreni grob, znači grob smo danas otvoreni, znači jebote, možeš ti da živiš to, znaš, 24 sata u grobu, ti možeš da uđeš i da više ne izađeš. Sada je 3.33 ovdje, znači 3.33. Dobacivaš, ima dva ljudi kod tebe. Znači 3.33, možda sad budu nam prizivali duhove, znači ne znam šta će se desiti. Ovdje imamo Ikera, čekaj, da ćete vidjeti. Ovdje ga imamo Ikera, tako da on je malo napet. 50 lajkov na ovom videu i stivam 24 sata na grobu, znači nije fake ovo. Onda se desilo nešto neočekivano. Vuče, gdje si? Nesto. I ovo je umro, jel? Gdje je Vuk, alo? Alo, gdje je Vuk nestao?
Luka je imao, tražim, ne znam gdje je nestao, znači, otiš znači lik da piša i samo nestao odjedno. Znači, ne znam stvarno gdje se on nalazi. Da nije upao tamo, brate, u goro, buđe, si upao! Znači, ljudi, gdje ima, gdje je on? Ne, stavu, nisi, ljudi, si vidi, ne znam gdje je Vuk, brate. Znači, ja stvarno ne znam, ja sam sve na kući radi bez njega, znači, obesit će me na tavan, znači. Znači, ja se dogovorimo da se rasporedimo. Ela, Ela, dođi vamo. Znači, ti Kjer idete tamo tražiti iza. Mi ćemo dođemo vamo, tražimo Vuka, ne znam gdje, znači. Ja sam malo sad smijao, to sam smijao se, ali kao, kontate. Znači, malo mi smiješno, malo mi strašno, što on biti nestao odjedno, tako. Ali sad idemo da vidimo gdje se on nalazi, gdje on nestao. Ljudi, vjerovali ne, mi se sad vraćamo nazad. Alo, a gdje je Ela? Ne znam, zato sad idemo nazad, da imamo gdje. Znači, vratimo se nazad. Ela! Tamo. Znači, ja ne znam stvarno gdje su. Znači, idemo da vidimo cijel krug. Ja ne znam, ja stvarno ne znam što se dešava na ovom groblju. Znači, samo ne stajemo ko filmujemo. Znači, opa, opa! Ljudi, moram da vidimo gdje su, znači, moram da ubuzamo malo. Znači, ljudi, požuri, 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 požuri. Ah!